Dugoreška specijalna bolnica za produženo liječenje. Lijeno mačje poslijepodne i mala bolnica u malom gradu. Naizgled ni po čemu posebna. Sve do ovoga strašnog trenutka kada novinarska noga pokuša prijeći njezin prag. Ja vam meni rekao da vas ne pustim. Tko vam je rekao da nas ne pustite? Samo da otvorim. Samo znači ja... Istina, nemamo odobrenje za razgovor s ravnateljicom stanovitom Hertom Belobrajdić koju kamera HTV-a nikada u njezinih 16 godina mandata nije uspjela snimiti. Nemamo ni odobrenje za razgovor s djelatnicima bolnice. Ravnateljicu nismo uspjeli čuti ni vidjeti nikada. I njezine fotografije prava su rijetkost. Ovo je jedina koju možete pronaći na internetu. Evo Vesne Gorić koja se u telefonskom razgovoru predstavila kao pomoćnica ravnateljice i zabranila nam snimanje. Zbog čega snimati, lijepo vas molim. Zbog čega ne možemo snimati? Možemo li razgovarati s vama? Možete prestat snimati, lijepo vas molim, budite kulturni i pristojni kako bi trebalo. Zašto? U čemu je problem, gospođo Gorić? Jeste li vi zamjenica ravnateljice? Lijepo, ili uđite unutra ili prestanite snimati. Gospođo, trebate odobrenje za snimanje. I vi to jako tako dobro znate, a vi ga nemate. Ja vas lijepo molim da se udaljite. Gospođo Gorić, mi trebamo vaše odobrenje. Pa dajte nam odobrenje da snimamo. Ne možete ga dobiti. Sada u ovom trenutku rekla sam da podnesete zahtjev. I sve znate. Kakav zahtjev da podnesemo? Ovakav strah od novinara ne viđa se često. Sva su vrata zaključana. Izvanredno je stanje i svi su sumnjivi. Ovo je bolnica koja lažira fakture, neopravdano hospitalizira pacijente, naplaćuje medicinske obrade koje nisu obavljene. To su činjenice koje su ustanovili kontrolori Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Počinjena su kaznena djela, krivotvoreni su računi, lažirane su potrošnje lijekova i materijala, prikazivane su usluge koje nisu obavljene. Što se dogodilo nakon toga? Ništa. Jedna mala pismena opomena. U ovoj bolnici uspjeli su zaraditi čak i na mrtvacu. Pokojnik je u bolnici umro 2007. u lipnju. Uskrsnuo u kolovozu, a bolnica je za liječenje uskrslog ispostavila račun HZZO-u. O svemu tome progovorila je Marija Perušić koju smo htjeli snimiti na njezinu radnom mjestu. Jednostavno je strah i trepet i nema medija, nema istupanja, nema ništa. A mene vjerojatno čekaju sankcije zbog ovoga. Ovo je županijska bolnica, nije privatno vlasništvo. Ne ometamo ničiji posjed. Imate kako dozvolu, što imate dogovoreno, šta ili? Ne, imamo dogovoreno sa gospođom koja je djelatnica bolnice. Budući da nismo mogli ući unutra, snimamo ispred. Gospođa Vesna rekla da moramo tražiti zahtjev da snimamo u bolnici. Ja sam rekla da smo ju uputili zahtjev njoj, da ga ona odobrava. Ona vam nije odobrala? Ona nam je zatvorila vrata ispred nosa i rekla će zvati policiju. I tako je zvala? Eto. I tako je pozvana policija došla i otišla vozilom za posebne namjene. Hoće li djelatnica bolnice Vesna Gorić odgovarati zbog lažnog poziva u pomoć i tvrdnji kako smo na silu pokušali ući u bolnicu? Ili će opet sankcije snositi Marija Perušić? U nemilost ravnateljice pala je zbog neposlušnosti, tada je radila kao tajnica bolnice. Pa ravnateljica je tražila da falsificiram potpis predsjednika upravnog vijeća koji je bio u to vrijeme 2004. a to se radilo o jednoj inspekciji. Trebalo je podmetnuti stvar koja se u stvari nije dogodila, koja nije bila na upravnom vijeću. Takve stvari ja nisam nikada radila, pa nisam htjela ni tada i to je bilo njoj dovoljno da počne šikanjiranje, da me jednostavno makne sa tog radnog mjesta i ovo sve dalje što doživljavam. Kad je 2008. očekujući diskreciju ministru Darku Milinoviću uputila pismo pritužbi na rad ravnateljice Herte Belobrajdić, vjerovala je kako će je pozvati da obrazloži i potkrijepi navode. Umjesto toga pismo je završilo na ravnateljičinu stolu, a ona na općinskom sudu zbog navodnih kleveta. Ona je uvela strahovladu i ljudi se boje bilo šta reći, pitat. Propadaju im zarađeni dani, sati i tako dalje. Ne isplaćuje po kolektivnom ugovoru niti putne troškove, preko 90 dana, uskraćuju se sva prava. Marija Perušić ima 2 diplome, inženjerka je zaštite na radu, završila i studij poslovnog upravljanja. Školovanje je stipendirala bolnica, ali nakon što je postala nepodobna, umjesto očekivanog radnog mjesta za koje se školovala, završila je kao čuvarica vatrogasnih aparata i pisačica nalaza. Ja sam odgovorna osoba za zaštitu od požara. Mislim da sam jedina u Hrvatskoj u toj kategorizaciji koji u opisu poslova stoji i pisanje nalaza za rentgen. To sam napisala ministru
A jednom prilikom je moja šefica normirala, ispada da bi mi dnevno trebalo 600 minuta za raditi sporedni posao, a radni dan ima 480 minuta. Šikaniranja, stalne opomene i prijetnje otkazom, hodanje po sudovima, postali su je svakodnevica. U isto vrijeme Herta Belobrajdić, ravnateljica i šefica laboratorija, nikomu ne odgovara za svoja djela i nedjela. U laboratoriju su dežurstva koja bi jedna neutralna inspekcija mogla utvrditi da nikada po noći nije vađena krv jer je bolnica zaključena. I zna se da svi hitni slučajevi idu na Švarču. Opća bolnica Karlovac po noći ima dežurni laboratorij koji je normalno otvoren i tamo se radi. A kod nas u laboratoriju djelatnici po noći spavaju. Između njih je i ravnateljica, mada je zabrana dežurstva ravnateljima, ona redovito dežura i na to dobiva priličan iznos koji je negdje veći od prosječne plaće Republike Hrvatske. Ministar Milinović nikada nije razgovarao s Marijom Perušić, iako je poznat po svom populističkom pristupu. Voli ostavljati dojam čovjeka iz naroda i rado se slika u nekonvencionalnim situacijama. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. Zašto je pismo Marije Perušić dostavljeno ravnateljici Belobrajdić i imaju li saznanja kakva šikaniranja od tada Perušić trpi? Evo odgovora iz ministarstva. U navedenoj predstavci gospođa Perušić ni u jednom trenutku nije tražila diskreciju ili anonimnost. Napominjemo kako nepravilnosti koje se navode u predstavci ne bi mogle biti provjerene bez dostave imena podnositeljice predstavke. Ministarstvo zdravstva i socijalne skrbi nema nikakva saznanja o eventualnom šikaniranju gospođe Perušić od strane ravnateljice. Ivan Grgurić je na početku bio bolje sreće. Pisao je više puta Ministarstvu zdravstva i pozvan je na razgovor. Bilo je to za vrijeme ministra Nevena Ljubičića. Mijenjali se ministri i vlade, samo je Herta Belobrajdić na istome mjestu, 16 godina. Treba li reći da je članica HDZ-a? Nekoliko dana nakon te predstavke bio sam pozvan u Ministarstvo zdravstva. Tamo sam razgovarao sa zamjenikom tadašnjeg ministra Ljubičića, doktorom Renatom Mittermajerom i državnim tajnikom doktorom Anton Zvonimirom Golemom. Taj razgovor je bio sa njihove strane vrlo korektan i uljudan i oni su obećali da će poduzeti sve da se po mojoj predstavci provede istraga. Ivan Grgurić je u bitku s Hertom Belobrajdić krenuo zbog supruge liječnice koja je nekad bila zaposlenica bolnice i javila se na natječaj za specijalizaciju iako je upozorena da to ne čini. Bolnički pravilnik za dodjelu specijalizacija poslao je na uvid liječničkoj komori koja će ga ocijeniti lošim i neobjektivnim. Ubrzo nakon toga liječnici Grgurić otkazan je ugovor o radu, a njezin suprug javnosti otkriva kriminal u bolnici koji će uskoro potvrditi i inspektori HZZO-a. Laboratorij bolnice u kojeg vodi ravnateljica Herta Belobrajdić vrši uslugu obavljanja nalaza acetilkolinesteraze. Tu uslugu bolnica nema ugovorenu sa HZZO-om niti ju može obavljati, a ona je obavljena 351 puta u periodu 8 mjeseci kad je vršena kontrola. O svemu tome obavješteno je Ministarstvo zdravstva. Na temelju zaprimljenih prijava o mogućim nepravilnostima u specijalnoj bolnici za produženo liječenje Duga-Resa od strane kontrolora Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje obavljeno 21. i 22. srpnja 2008. i treći put 3. i 4. lipnja 2009. Nakon provedenih kontrola u bolnici su utvrđena manja odstupanja te su predložene mjere za uklanjanje istih od strane HZZO-a. Sitnim se nepravilnostima među ostalim smatra i to što je bolnica naplaćivala i fakturirala lijekove iz donacija ili to da predsjednica upravnog vijeća posluje s bolnicom preko privatne tvrtke. Ustanova je fakturirala više od stvarnog izlaza. Pelena za jednokratnu upotrebu za 57.494 kune, što ispada po mojoj slobodnoj računici oko 2 šlepera perioda i to također u periodu 8 mjeseci. Ravnateljici zbog svega toga nije pala ni dlaka s glave. I dalje mirno pliva u mutnim vodama hrvatskog zdravstva, a Grguriću stiže 6 privatnih tužbi koje plaća bolnica. Tako je odlučilo upravno vijeće s obrazloženjem kako će Grgurić sigurno izgubiti parnicu, pa bolnica na kraju neće biti oštećena. Ovo što imam tu račun je odvjetnika koji je bratić ravnateljice, a koji posluje sa bolnicom. Interesantno su stavke u tom računu. Tako, na primjer, konferencijski sati se naplaćuju 5.490 kuna.
Ugovor o volonterskom radu se naplaćuje 2440 kuna, a takav ugovor u svakoj knjižari košta 1 kunu i 68 lipa. I mogli bismo se sablažnjavati nad ovim slučajem još koju televizijsku minutu da on nije tako uobičajen u Hrvatskoj kad je riječ o zviždačima. Ne stajem. I ponovo bi to učinio. Jer mislim da je poštenje ispred svega. Ja ne želim ovime nikakvu političku promociju, niti predstavljam bilo kakvu stranku, samo želim da u ovoj državi naša djeca imaju nekakvu budućnost. Ako je u našoj Hrvatskoj za istinu, ako se treba ići u zatvor, ja sam baka koja imam 5 unučadi, ja ću prva ići u zatvor i prvi dan u zatvoru ću sigurno štrajkat glađu. Da djeca znaju, moji unuci, zbog čega im je baka u zatvoru. Zbog istine. I pada mrak nad Dugom Resom, mrak koji nije samo nedostatak danjeg svjetla. To je mrak koji pada na svim našim provincijama u kojima daleko od očiju javnosti lokalni moćnici rade što ih je volja, uz pljesak iz Velegrada. Tko zna, možda će se i večeras u zaključanoj bolnici u Dugoj Resi vaditi krv fantomskim pacijentima. Možda će i večeras mrtvaci biti primljeni na liječenje. Možda i večeras dežurna, nedodirljiva Herta. Ana Jelinić, Latinica. Evo ga, to je nevjerojatno zatvorena institucija, gotovo kao neki konclogor, jedno smo uspjeli tamo doći s našom ekipom. Doktore Sladoljev, ovo je nekako blisko vašoj struci, možemo čuti neki komentarčić? Pa možete. Ovo vam je jedno upozorenje kako će izgledati hrvatsko zdravstvo kad se provede reforma zdravstva. Izgledat će upravo tako. Gospodin Barajlović? Ja sam jako ponosna na ove drage ljude s kojima se družim već pune 3 godine i od prvoga dana znam šta se s njima dešava. Da, jako su hrabri i stoički to podnose. Jako su hrabri, znate, i bez zviždača nema borbe protiv korupcije. Sam ministar Šimonović je govorio bez zviždača nema borbe protiv korupcije, pa sam ga u jednoj emisiji baš na HTV-u pitala, lijepo govorite ministre, samo mi recite kako ćete nas zaštititi. Znate, bez ovih ljudi nema probitka, oni su jamci razvoja demokratskog društva, oni su svjetla u tami, nema građanske solidarnosti i kada se ljudi osvijeste, onda će jednostavno stati uz te zviždače koji su kolovođe i koji će pokazati političarima da su moralne nule, opalit će moralni šamar političarima koji će se osvijestiti. Sve dok narod ne shvati da su političari sluge naroda i da ja u svakom momentu mogu pozvati jednoga političara ili predsjednika države, predsjedniče, obećao si to, lažeš, govoriš neistinu. Sve dok hrvatski narod ne počne rešetati političare, ali mora imati, nažalost, ili radost, samopouzdanje, samopoštovanje, ne može se plašiti. Jer dok su političari nedodirljive krave, a dok Mladen Bajić, kod nas slučajno je danas trenutačni državni odvjetnik koji govori i javno se priča da siroče nije moglo raditi jer mu s jedne strane nije dao Mesić, druge mu nije dao Račan, treće Sanader. Mi smo apsolutno osuđeni da ostanemo u lažljivoj, kradljivoj državi koja nikad neće ići u Evropsku uniju, a upravo ovakvi ljudi ko Perušić Marija i ko gospodin Grgurić i drugi zviždači, oni će javiti Evropskoj uniji da naši političari lažu i dok ako se ne riješe ovakvi slučajevi kao predmet Balenović, predmet Sladoljev, predmet Franić, predmet Guteša i stotine drugih predmeta, nema nam ulaska u Evropsku uniju. Dobro. Još samo vi, gospodine Lesar, pa i gotovo smo. Gospođa Marija je rekla, spremna sam ići u zatvor zbog istine i želim da moji unici znaju da sam išla u zatvor zbog istine. Dakle, u državi koja želi ući u Europsku uniju, u kojem kompletna politička elita govori, sad se čak i ispričavaju navodno za nečinjene i da su zaspali. Ja sam tu gospodu 7 godina gledao u Saboru, nikad nikog nisam vidio da spava. Oni su bili tekako budni to cijelo vrijeme. Mi nemamo problem sa pojedinačnom korupcijom, sa kriminalom. Mi imamo problem sa sustavom koji je stvoren na korupciji, kriminalu, krađi i laganju. Srušiti taj sustav zapravo znači da zapravo ovim ljudima. Hvala vam. Gledajte li toliko